Ali da krenemo koncizno i jasno, dakle evo, ljudi koje ovdje vidite, mi smo ta Fair Play lista broj 9. To je jedan tim normalnih, pristojnih ljudi. I u našem timu, kako lijepo ovdje piše, stvarno igraju samo najbolje. Mi smo definitivno odgovor ekstremizmu, mi smo odgovor na političku nekulturu. Prošli su izbori za Hrvatski sabor, prošla je kampanja, ali takve riječi, takva vrijeđanja, takve uvrede od ove naše Fair Play liste vidjeti nećete. Ni za vrijeme kampanje, a ni za vrijeme nakon toga rada u Europskom parlamentu. Ono što je važno, ovi ljudi ovdje, naša lista, koja je lista 12 stranaka, centrističko-liberalnih. U međuvremenu još dvije stranke dale su nam potporu. Dakle, nije više samo 12 zvjezdica na europskoj zastavi, širi se podrška i hvala svima. Ali upravo mi čuvamo dostignute civilizacijske vrijednosti u Hrvatskoj i sutra u Europi. Mi definitivno jesmo lista modernih, prosperitetnih, evropskih ideja. Ideja gdje multikulturalnost je u središtu Europske unije i Hrvatske. I zato poštujemo nacionalne zajednice. Ja osobno mogu vam reći, najponosniji sam zbog toga jer sam prošli tjedan dobio potporu svih nacionalnih zajednica u Istarskoj županiji. A mi smo osim toga ovdje i lista dokazanih pojedinaca. Lista koja ujedinjuje najprosperitetnije i najbolje i najuspješnije hrvatske županije. Mi smo dakle definitivno lista, tim, fair play tim ljudi koji i u grubim uvjetima, u teškim političkim okolnostima igra na pobjedu i vjerujte, pobjedit ćemo. Dakle, volimo ostvarivati konkretne rezultate, tako ćemo se ponašati i u Briselu. I dvije riječi samo o sebi, prije nego dan riječ drugome na listi, mom Matiji. 5 godina imao sam čast biti u Europskom parlamentu i danas mogu svakoga pogledati u oči vezano za rezultate koje sam ostvario. Danas Hrvatska ima pristup 26 milijardi eura. Zbog činjenice da sam kroz odbor, kroz plenarnu, uspio uvrstiti Hrvatsku na koridore. Pa zato imamo novac i za željeznice, i za ceste, i za zračne luke, i za morske luke. I nije to došlo naravno preko noći, nije to slučajno, to je rezultat jednog upornog rada.